Prvi gost s kojim ćemo razgovarati je profesor povijesti, ali ne predava povijest u školama, već povijest predava turistima. I to onu noviju povijest o Domovinskom ratu vodi ratne ture, jer je ujedno i turistički vodič, a riječ je o Peru Kusalu, s kojim ćemo jutros porazgovarati i o tome kako se odlučio za povijest, kako za turističkog vodiča, ali prije svega, Pero, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro svima i koji gledaju i tebi, Mirjana. Evo, profesor si povijesti, po struci, to si završio. Kako si se odlučio za to zanimanje, iako na kraju ne vodiš, nisi profesor? Da. Pa, kako sam se odlučio? Tako što mi je vazda išlo u školi, zanimalo me i to mi je bio i prvi izbor i na kraju i jedini. Eto. Tako da nije bilo previše komplikacija. Koja povijest je bila najdraža? Pa uvijek mi je bila moderna, jer je ono recentna, jer se najviše zna o tome, a ovo sve predaleko mi je bilo, premalo informacija imam, onda se tu čupa po nekim ostacima, a ovoga ima baš dosta. Onda si odlučio za turističkog vodiča. Kako je to onda došlo na red? To je došlo tako što sam u Zagrebu probao naći posao u struci, pa nije išlo neko vrijeme i onda sam odlučio položiti to za vodiča, jer ono, viška kvalifikacija nikad glava ne boli. I položio i vratio se nazad u Dubrovnik sa idejom kao prvo ću odraditi sezonu, pa se vraćam u Zagreb, traži dalje i na kraju ništa od toga. Ostao u Dubrovniku. Zaljubio se ponovo u grad, da. A što sam te htjela pitati, znači ti si za turističkog vodiča u Zagrebu završio? Položio sam ovaj opći dio u Zagrebu, a onda sam specifično za Dubrovačko-neretvansku tu. Jesi li kad vodio one povijesne ture u smislu 15. 16. 17. stoljeće? Znači, vodio si i takve ture. Kako je došlo? Ti je na kraju najviše, pardon što te prekidam, ali to su ono, jer ovo je specifična tematika koja ne zanima svakoga. A neko kad dođe u neki novi grad, generalno želi neki pregled povijesti, znamenitosti i sličnog, a onda za ove koji se posebno interesiraju imamo i ovo u više detalja i modernu. Tako je, tematska je tura, tvoja ratna tura, ako možemo tako nazvati. Kako si došao na njenu ideju? Pa, u biti ja sam diplomirao na, znači, modernu povijest, a tema u diplomskom je bila opet vezana za raspad Jugoslavije, rat, utjecaj politike na sport, to sve, tako da mi je to bila bliska tema. Dubrovnik je bio u ratu jako bitan faktor, tako da mi je bilo logično nekako jedno za drugim, plus što sam vidio da se i ne nude te ture baš svugdje. Pa sam računao da bi to moglo biti nešto specifično s čime se mogu izdvojiti iz ostale ponude. Jel? Tako je, uvijek u turama pitaju gosti par informacija za rat, ali da, zaista nisam ni ja još vidjela neko da baš osim tebe vodi tematsku. Često te se vidi po gradu, ja te često vidim po gradu, uvijek imaš grupicu oko sebe, imaš onaj svoj book, knjigu gdje su sve slike, kako je to izgledalo. Koliko su turisti zainteresirani za naš Domovinski rat? Pa jesu stvarno, jesu dosta. Neki ono na razini samo ih zanima tko je, što, kako i zašto, ono basic, dok ima ljudi koje stvarno interesira tema, jer je to praktički jučer bilo, ono, prije 30 godina. I velika većina tih gosta zna da je nekad kroz svoje djetinjstvo ili mladost čula za neki rat u Jugoslaviji, ali da nikad nisu promislili što se tu u stvari događalo. I onda mi, recimo, na ovim običnim turama nudimo također mogućnost da nam se pridruže na ratnu i onda te koje zanima, naravno, se i priključe. Što ih sve interesira? Koja pitanja u vezi rata postavljaju? Pa, prvo ih interesira koja je razlika između svih ovih naroda, jer to im je njima sve bilo ono Jugoslavija, neki mišmeš i onda im to treba razjasniti koja je razlika među narodima na ono najjednostavnijem jeziku mogućem. Zatim im treba razjasniti 20. stoljeće kao cijelo, što se tu događalo, jer dosta često me pitaju smo li bili dijelom SSSR, znači oni nemaju uopće ideju što se tu događalo, tako da to opet ide u detalje što se tiče Dubrovnika, ali moramo opet prilagoditi to publici koja i ne zna baš puno. Jel ti se kad dogodilo možda da su te pitali nešto u vezi rata, da nisi možda bio siguran?
Pa što znam, i nije baš, jer kažem, generalno ne idu oni u tolike detalje gdje sam ja bio da uopće sastavim tu turu, tako da mislim da je to sve ok. I generalno se ta pitanja od gosta i manje više ponavljaju, onda nakon nekoliko tura već znaš što možeš očekivati. Ima li nekih glupih pitanja? Budimo realni, stvarno, evo, dođu često vodiči i u live, imamo neke razgovore sa turističkim vodičima, ne vode ratne ture, ali uvijek bude tu nekih onih glupih pitanja, tipa zatvarate li zidine tijekom zime, kad se Game of Thrones prestao snimati, tako to, pa ima li neki što tebi u vezi rata neka pitanja ili općenito kad imate walking ture? Pa ima uvijek pitanja, uvijek mi padne na pamet pitanje je li Dominikanski samostan izgrađen od strane Dominikanske republike. I ne znam, ovi IHS znakovi po zgradama, je li to znak građevinske kompanije koja je radila. Tako da ima stvarno svega, ali mislim, znate kako kažu, nema glupih pitanja. Pa uvijek se to ono, na neku pristojnu okrene, ili na zezanciju ili nešto slično, ali recimo što se tiče rata i te ratne ture, bio me jedan čovjek pitao kao, ja sam rekao da u gradu je bilo tad stvarno krcato ljudi i govorio, pa jesu li kao radili restorani i kafići? Za vrijeme rata. Dok bombe padaju, da. ja bih mu odgovorila, pa jesu 0.24 sata, bilo je i take out, sve što ste htjeli. Da, nekaj se okrene na zezanci. Koliko ti bude gostiju po turi? Pa ovisi, na tim ratnim turama su generalno manje grupe, jer opet, kažem, ljude generalno zanima općenito, a onda specifično bude manji interes, ali opet bude dovoljno za raditi. Ja te često vidim, budeš ispred crkve Svetog Vlaha, valjda je to ta točka u tvojoj turi gdje te ja sretnem, ali gdje sve ti njih vodiš kroz grad? Pa mi se zavrtimo u biti kao jedna obična tura, krenemo ispred crkve Svetog Vlaha, prođemo preko Straduna, idemo na ulicu Otpuća, stanemo ispred kuće Iva Grbića, zatim tamo preko Pravoslavne i Poljane, idemo u Luku, i kroz Luku se vratimo prema Sponzi i završimo u Sponzi u sobi braniteljima. Koliko otprilike ti treba? Pa 2 sata recimo. 2 sata? Ima znači tu dosta. Jer 2 sata kad nekome reče ne svača zapravo koliko 2 sata treba ispričati ima, toga. Ima tu materijala i mi, znači ja im prvo dam nekakav uvod od 20. stoljeću, onda krećemo specifično u rat u Dubrovniku i kako se krećemo kroz grad, tako ja koristim tu knjigu koju imam. U njoj imam stvarno krcato i slika iz grada za vrijeme rata i karata i nekakvih informacija koje ljudima opet pomognu da shvate o čemu se radi, tako da potraje to. Kakve su reakcije kad im pokažeš slike totalno spaljenog grada? Pa ljudi su generalno šokirani, stvarno ne mogu vjerovati da se to dogodilo i to samo prije 30 godina. Pogotovo prije nego je ovaj rat u Ukrajini krenuo, je rat u Europi zvučao kao ono, nešto nemoguće. Što sam te htjela pitati, koje jezike vodiš? Ali samo engleski? Samo engleski. Ali bude li tu i drugih nacija? Ne vjerujem samo da su ti Englezi i Amerikanci. Da, bude ljudi od svake strane, svih strana svijeta. Ono, no, najčešće su Amerikanci zainteresirani za rat. Nešto ima i Britanaca, ali ima ljudi stvarno, imao sam ljude iz Južne Amerike, Peru, Bolivija, tako da bude svega. Koje su ti draže ture, ratne ili one obične walking ture, povijesne ture? Mislim, obe su tvoje povijesne, ali ova, ja moram reći, općenito. Ratna je dosta teška i ljudima i meni ova opća povijesna mi bude mi zabavnija. Lakše je odves, više sam je puta vodio i opuštenija je tema. A ova ratna je baš ozbiljna, pa je samim time i teža. Bude li ti teško nekada kad pričaš o tim nekim određenim stvarima? Da. Kako onda suosjećanja budu, gosti budu suosjećajni? Ima li neke, evo, smislio si ratnu turu, ima li nešto za u buduće ili sad se držiš samo ratne? Pa ne znam, vidit ćemo. Ima nekih ideja, ali vidit ćemo još kroz budućnost da ćemo. A što se tiče predavanja povijesti u školama, to još sa strane? Pa evo, za sad nema. Za sad nema ništa od toga. Ako nešto bude, gledat ću naravno. I prenosi djeci znanje koje imam.
Pero, hvala ti puno što si došao, što si malo porazgovarao, približio nam tu ratnu turu. Naravno i naši ljudi, ako žele, mogu doći, poslušati kako ti to prezentaš i nešto novo, naravno, i naučiti. To sam te samo još prije nego što ti se zahvalim na razgovoru. Odakle si sve, osim što si naravno profesor povijesti, imao si tu i na fakultetu i sve, ali odakle si crpio informacije za tu svoju turu, slike, uzimao? Informacije najviše iz razno raznih povijesnih knjiga, pošto arhivi za to područje još nisu otvoreni, znači ovisimo o knjigama, ovisimo o novinama, svjedočanstvima ljudi, a onda te slike, brdo ih je dostupno na internetu, recimo slike Powerbara nisam htio nekako bez prava na korištenje, pa smo uspjeli doći do Pavove majke koja nam je dala dozvolu da to koristimo, tako da smo skupili stvarno dosta slika iz cijelog grada. Je. Koliko je trebalo vremenski? Jer ipak za tematsku turu treba vremena za osmisliti, za pripremiti, za prikupi podatke. Koliko je ti otprilike evo, trebalo za sve to nekako komponirati? Sigurno nekih par mjeseci ono, istraživanja, zapisivanja bilješki, organiziranja tih slika, pa onda šetanja te ture za probu, da shvatimo koja nam je ruta najbolja, koja nam odgovara. I čak smo, nakon što smo krenuli, dva puta i mijenjali i rutu i sadržaj, jer smo shvatili da možemo bolje. Jel? Eto, znači nije samo bilo aha, idemo, vodimo, treba to i razraditi. Da, jasno. Evo, sad Pero ti se zahvaljujem, hvala ti puno što si došao i nadam se da će biti još prilike da ćemo svako naći i porazgovarati. Hvala. Evo, drage gledateljice, gledatelji, ukoliko možda i vas interesira, pogotovo one mlađe možda nešto o ratu, možete se uvijek pridružiti Peru Kusalu, profesoru povijesti, ali i turističkom vodiču koji vodi ratne ture. A evo, kao što i sami znate, tematske ture nije lako ni napraviti. On se potrudio, pronašao je sve te podatke, informacije, komponirao jednu kvalitetnu turu.